kako se još zovu, to su ova stanja nasuprotna, to su ima toga, kako bi rekao, bolesti koja je se toliko razgranala da je sada nemoguće i sagledati dokle će to širenje se nastaviti. To izgleda da će se proširiti, šta ja znam, kao globalno, kao internetska mreža, niko više inače nije zdrav, a šta će se tek događati? Ma dobro, to samo tako vas malo plašim. Bolje vas je uplašiti na vrijeme nego da vas stignu stvarni problemi. Zato slušajte šta vam se govori preventivno. Bez preventive nema uopće alternative. To vam je jedina prava stvar koju možete učiniti sada i ovdje. Preventivno se ponašajte, preventivno jedite, preventivno i dišite prije svega, jer disanje je prvi znak života. A nestanak, znamo, isto označava napuštanje ove tjelesne dimenzije i prelazak u neke više sfere duha koje smo već mi svi obilazili i proživili. Ali uvijek volimo vratiti se u to svoje prvobitno obitavalište, zar nije tako? Jer ko bi mogao ovdje izdržati ovako neprestano, kažu, budi mlad, živi vječno. Ali dobro je živjeti vječno, ali ne bi se moglo izdržati vječni život na zemlji, jer to je potpuno nehumano, antiprirodno okruženje za nas kao duhovna bića u prvom redu, koja imamo ovo ljudsko iskustvo. Zato nemojte preokretati pravo stanje stvari. Mi smo duh koji istražuje materiju, koji skuplja fizička iskustva, a ne obrnuto da smo mi neki sisavci, kralježnjaci i šta ja znam kakve smo sve faze evolucijske prošli. Sve to ima smisla nekoga ako gledamo na duljinu trajanja zemljine povijesti, iako ne bi se baš pouzdavao u to. A zašto? Pa zato što je istina je prije svega drugačija od ove opće prihvaćene. Nema ništa za što se možete uhvatiti, sve propada, sve nestaje, otpuhnuto kao list, kao suvi list, uhvaćen pijavicom. Zato stvarajte nove paradigme, mijenjajte svoje stavove prema životu, prema samima sebi, prema okruženju, jer to je jedini način da poboljšate svoje živote, a tako i živote svih onih koji vas okružuju. Jer svi smo povezani, kako sam rekao, na toj kolektivnoj nesvjesnoj razini. I onda najbolje bi bilo zbog svega toga da zaključimo neke stvari. Kolektivno nesvjesno postoji, to je temeljna